Molitva Majci Božjoj Trsackoj. Bezgrešna djevice Marijo, Majko Isusova i naša Majko. Na našem Trsatu, ti kao majka milosti, svim Isusovim vjernicima iskazuješ majčinsku ljubav i tako izvršavaš oporuku svoga božanskog Sina koji nas je, umirući na križu, povjerio tebi. Ponizno te molimo, sa svim narodom Božjim, da budeš naša sućutna i samilosna majka, čuvarica i zaštitnica naša. Sa svim poštovanjem i odanošću te pozdravljamo i tebi se u sinovskoj ljubavi povjeravamo. Tvome bezgrešnom srcu posvećujemo i tvojoj majčinskoj brizi i zagovoru danas i zauvijek izručujemo sebe i sve svoje. Po tebi i s tobom i u zajedništvu sa Sinom tvojim, Gospodinom našim Isusom Kristom, mi se predajemo u ruke nebeskog Oca i njemu izručujemo sve svoje poslove i brige, svoje potrebe i nevolje, svoj život i smrt. Bezgrešna djevice, isprosi nam djelovanje i snagu Duha Svetoga, da provodimo u život sve obveze koje smo preuzeli svojim krsnim posvećenjem, da se uvijek odričemo zla i grijeha i da u svemu budemo odani svome Spasitelju Isusu Kristu i Svetoj Crkvi Katoličkoj. Pomozi nam da naš život bude svima dobar primjer u vršenju Božjeg zakona i u prakticiranju kršćanskih kreposti, osobito čistoće. Iz ovog Trsatskoga svetišta blagoslovi sve nas, naše obitelji, roditelje i djecu, djedove i bake, mladiće i djevojke. S tobom ujedinjene u vjeri, neka naše obitelji napreduju u miru i zajedništvu, u ljubavi prema Bogu i bližnjemu, na dobro i rast crkve i naše domovine. Amen.